15-godišnjem Filipu iz Kaštel Starog prije nekoliko je dana u splitskom KBC-u dijagnosticirana plastična anemija. Riječ je o bolesti sličnoj leukemiji kod koje su oštećene stanice koštane srži te se stoga ne razvijaju zrele krvne stanice. Filip na zagrebačkom Rebru prima terapiju za plastičnu anemiju, no bez garancije da će terapija uspjeti. Jedino spasonosno rješenje je presađivanje koštane srži, odnosno presadnja matičnih stanica od donora. Za donaciju je potrebno u KBC-u Split na Firulama od 12 do 15 sati izvaditi jednu epruveticu krvi ili kontaktirati zakladu Ana Rukavina. Sašijte si crne uniforme po uzoru na Francetićeve primitivna kopiladi. Ove riječi Sergeja Trifunovića upućene policijskim službenicima na društvenim mrežama koštale su ga uhićenja. Presuda je donesena, a srpski glumac osuđen je uvjetno na 60 dana zatvora, no presuda se neće izvršiti ako tijekom jedne godine ne izvrši isto djelo. Splićani, treba mu zabraniti dolazak u Hrvatsku. Pa ništa, i treba ga osuditi, kazniti. Kad dođeš u tuđu zemlju, trebaš se znati i ponašati. To vrijedi i za Hrvate u Srbiji. Pa nemam komentara, to je odgoj. Tako se ponaša i to je... Mislim da općenito kad ste u nečijoj državi, drugoj morate se ponašati u skladu sa tom drugom državom, ali to je kućni odgoj. Znači. Vrijeđao je policijske službenike na društvenim mrežama, nazivao ih je primitivnom kopiladi. Pa nek je to dozvoljeno svugdje. Nije ništa ružno napravio. Svoje mišljenje možda rekao. Treba ga protjerati iz Hrvatske da nema apsolutno dozvolu da može boraviti na tlu koji se krvlju platio, sve zbog njih. Ja ga istjerala bi ga iz Hrvatske i ne bi više u Hrvatsku došao. Tako, jer ja treba poštivati, di si da si treba svakoga poštivati. Ti ljudi koji nemaju jednostavno svog života, što su propali u svojoj karijeri, tako da nalaze način da dođu do medija. I on, ja mislim da on na taj način želi privući pozornost. Ja mislim da je to sad nedavno rekao da bi se želio mijenjati sa Severinom, tako nešto. E pa... To je preočito, to je provokacija. Trebalo ga i prije uvatiti, boga mi. Šta je ono sve izgovorio po Splitu, eno, malo prije sam slušao šta govori. Ne treba na on. Pljuca po policiju, a ne znam, spoređuje s ustašama i tako. Moramo prvo od početka početi, znači, ko je to rekao? Znači, možemo reći samo da je to retard kojega niko ne zanima u Hrvatskoj. I onoga momenta kad se novinari prestanu baviti tim, onda on neće više biti bitan. Onda neće biti bitna njegova izjava. Pa u svakom slučaju nije dolazak Hrvatsku da uhite, jer ovi činjenica da on četnik bez danjega i takva njegova filozofija ovdje ne ide. On je pilot program druga Vučića, jeli? Dakle, on je njegov agent, a iza toga se krije druga ova ekipa, ruski svet, jel? Dakle, sve to povezano, isto kao Atromeđa, jel, to van Jugoslavija, Srbija i Rusija. Dakle, sve to ide s tim. Ali on je ono debil, ono baš. Ja ne znam na čemu je on. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić uputio je zahtjev svim vlastima u Srbiji da se izbore za pravdu za Trifunovića, te poručuje tamničenje Srba ne dovodi stvaranju boljih odnosa. Pre svega zahtjevam od predstavnika vlasti u Srbiji na svim diplomatskim kanalima pokušaju da se izbore za pravdu i da se izbore za slobodu Sergeja Trifunovića, a apelujem na hrvatske vlasti da razumeju da utamničenje Srba ne vodi stvaranju boljih odnosa i ne želim da izgovaram teške reči i kvalifikacije koje su oni zbog nekoliko desetina minuta zadržavanja govorili o Srbiji, već samo molim i zahtevam od njih da se ponašaju racionalno i da Sergeja Trifunovića što pre puste na slobodu. Podsjetimo, Trifunović je nakon izgona iz Hrvatske, koji mu je izrečen na godinu dana, u Srbiji priveden još dva puta, jer je vrijeđao ovog puta srpsku policiju, a drugi put kada je od poznanika na beogradskom Voždovcu kupio drogu. Međugorje već desetljećima privlači pažnju vjernika i turista širom svijeta zbog navodnih čuda i ukazanja. Iako su neka čuda dokumentirana, razne kontroverze i skeptici postoje. Što lokalna zajednica misli o tome, sugrađani su nam otkrili. Vjerujete li vi u čudo u Međugorju? Ne.
Pa zato što se sjećam kao dijete kad je bilo, mislim, išao sam tad u srednju školu, bili su par dana naslovi u novinama i onda su to troje djece tada, koliko ih je bilo, koji su vidjeli, rekli da su vidjeli Gospu, rekli da će se ona njima do određenih njihovih godina u životu javljati. Međutim, evo jučer je bilo novina, opet se javlja, ovaj jedan njemu se javlja, pa se javlja telefonom, pa ovako, mislim, razumijete, lijepo je vjerovati u nešto i da te to u što vjeruješ drži. Recimo, kad imaš neku krizu kao ja sad, jel? Ali da vjeruješ u tako nešto, ne. Jer jedan put kažu, pojavljaju se u bijelo, sad ovaj jučer kažu u crnoj kosi, mislim. Ako su bili svi troje skupa, valjda su svi troje isto vidjeli. Pa zašto ne? Može se to, čuda se događaju, mislim. Imate li primjer neki? Pa imam neka osobna iskustva, ne iz Međugorja, ali zašto onda ne bi moglo i u Međugorju da se dogodi, eto. Vjerujem. Ne vjeruj. Zašto? Pa zato. Koje čudo, izmislili da se one mogu obogatiti, eto šta je to. Ja vjerujem Isusa Krista i Sveto Trojstvo, to je ok, sad. Da li da, da li ne, imate argumente za i protiv, to je teško možda reći 50-50%, ali sam vjernik, stvarno vjernik. I onda ne mogu reći da to ne postoji, mada nije mi baš jasno da se može Gospa ukazati, dobro, i Lurdu, i Fatimu, i Međugorje, možda to nije svast, da, ali opet, ako vjerujete u Sveto Trojstvo i da će neke poruke koje su govorile vidilice, da se neke stvari obistinile, teško je sad to sve poricati. Tako da mislim da bi najbolje bilo 50-50% matematičke. Matematika je cijeli život, ako sve u matematici. Pa vjerujem. I trebalo bi davno to proglasiti. Zašto? Pa zato što ljudi dolaze, jedan iz Australije kad je slika ružu, kad je razvija Gospa u ruži. Pa valjda ima neko čudo. Ne. Vjerujem u druge stvari, a u to zašto se ne pojavi tamo gdje je veća bolest, gdje je rat i to, zašto se tamo ne pojavi? I urazumi ljude. Nego gdje je mir. Eto, to me odbija. Pa hvala Bogu da vjerujem. Ima Boga i uvijek će ga biti, jer to je moje, tako sam odgojena i tako tu tradiciju i dalje držim. Ja nisam neki fanatik, ali vjerujem da ima nešto i dokazano da ima nešto po meni. Pa vjerujem, svakako. A čudo u Međugorju, ja ne znam šta je to, o čemu se radi tu? Ukazanje. Ja ne. Neko ko je vidio, valjda je, vjeruje. Vjerujem, ne? Vjerujem. Zašto ne? Ured Svete Stolice objavio je kako će se u četvrtak održati konferencija za medije na kojoj će se raspravljati o duhovnim iskustvima u Međugorju. A treba li Vatikan priznati Međugorje, svoje mišljenje ponovno su dali sugrađani. Jeste li vi za to da Papa prizna Međugorje? Pa jesam, zašto ne? Zašto ne? Jer to je mjesto gdje se ljudi opuste, mole, ne žele nikomu zlo i dobro je da ima puno takvih mjesta i da se ljudi okupljaju. To je najvažnije po meni. Pa ja mislim da ovaj Papa je jako pametan i ja mislim da bi ne bi bilo dobro da to prizna, jer nastala je euforija, to malo mjesto je postalo super bogato, razumite me. I onda će biti još gore. Pa puno svetište je priznato, zašto ne bi to bilo. Jesam. To je njegova stvar, ja ne odlučujem o tome. To kako ovo noće. Ali sumnjam da će ovi papa možda sljedeći. Pa trebalo bi to napraviti, pa neka se malo i Hrvatska provadi, odnosno Hercegovina. Jesam. Zašto? Pa papa treba slijediti, odnosno ono katoličku vjeru od početka na ovamo i kako su druga
priznata svetišta, tako i treba priznati. Ovo, ja sam bio i u Lurdu i u Fatimi i sve i vidio sam, a ništa uvjerljivije niti dostojanstvenije nije nego što je Međugorje. E, to je sad diskutabilno. Ne bi znala reći, ali bolje da ne kažem ništa. Pa normalno da jesam. Zašto ne? Ko je moga Fatimu tamo i mislim, u Lurdu i zašto ne bi bilo i u Međugorju? Pa neka prizna. Biće više novaca, turizam će se pojačati. Biće više gostiju. A inako su sad prenapućeni, jes? Jel? Znači, treba i to smanjiti malo, jel? Pa, smatram da oni ljudi koji su bili vidioci, da nije to samo jedna osoba, bilo ih je više. I smatram da je to bilo u redu da se to prizna. Unatoč opreznosti i sumničavosti pojedinaca, Međugorje i dalje ostaje snažan duhovni simbol za mnoge vjernike, koji se nadaju papinom priznanju smatrajući ga važnim za daljnje jačanje vjere. Policijski službenici druge policijske postaje Split proveli su kriminalističko istraživanje na 34-godišnjakom kod kojeg su pronašli nešto manje od 3 kg marihuane raspoređene u staklene tegle i plastičnu vrećicu, kao i vagu za precizno mjerenje. Kako je objavljeno iz policijske uprave Splitsko-dalmatinske, protiv spomenutog podnesena je kaznena prijava za kazneno djelo. Djeca i mladi s invaliditetom i teškoćama u razvoju te socijalno ugrožena djeca zaplovili su hrvatskim Jadranom u sklopu projekta Mirno more. Zajedničko jedrenje iznjedrilo je nova prijateljstva, solidarnost i međusobno razumijevanje, te su kroz različite aktivnosti iz prve ruke imali priliku naučiti pedagoški vrijedne lekcije. S ovog morskog putovanja ponijeće, kažu, najljepše uspomene. Jedrili smo do Brača, do Bobovišća, oduševili se poviješću, vidjeli smo da je tu mjesto Vladimira Nazora, dakle on poteku. Zatim smo putovali, ovdje smo se kupali u bazenima, tamo smo išli na plažu dva puta, kupali se. Slavili smo rođendan ispred organizacije Mirno more, su nam čestitali rođendan nama dvima slavljenicima iz Bosni i Hercegovine. Kako je ovo iskustvo za vas? Kakve su emocije u vama? Što za vas ovo znači? Jedan korak naprijed. Susret s osobama sličnih potreba kao što smo i mi. Razumijevanje koje imamo i od organizatora i od svih donatora ove organizacije, ja sam oduševljena. A kako ti se sviđa evo jedriti ovdje, što ti je najbolje? Put i moja i sve. Put i moja. Volim prudom i volim ga voziti. Super. A jesi li prvi put ovdje na brodu ili? Drugi put na brodu. Jesi li upoznao neke nove prijatelje? Gdje si sve bio? Što si vidio? Jesam upoznao nove prijatelje i sve sam vidio. Sve otoke sam vidio. Osim što su vidjeli sve otoke, kako kaže Toni, život u malom prostoru, zajedničko kuhanje kao i zajedničko vezivanje brodova i dizanje jedara, naučili su ih važnosti zajedništva, a izazovi na moru važnosti timskog rada te uzajamnom poštovanju. Djeca kažu kako je ovo iskustvo za njih ispunjenje sna. Kažu da im je ovo prekrasno iskustvo, evo podijelit ću s vama jednu informaciju od jutros koju je baš ona jedna djevojka rekla, kaže osjećam se kao da sam na filmu, osjećam se kao jednostavno da sam u nekoj drugoj priči, prekrasno je, plovimo, zaista jedno ispunjenje dječačkog sna. Imamo 7 djece, nekima je ovo drugi put da učestvuju, a većini je prvi put. Djeca su zaista presretna, imaju priliku upoznati i drugu djecu, druge mlade, razmijeniti iskustva, razmijeniti i neke nove ideje i uvijek se raduju evo dolaskom i učešćem ovdje u projektu. Projekt Mirno more najveći je svjetski jedriličarski projekt koji je okupio oko 100 brodova s 1000 ljudi koji dolaze iz 20 zemalja iz raznih institucija. Cilj je u stvari
dovesti djecu u neko novo okruženje gdje se može pedagoški raditi, gdje to ima mnogo jači efekat zato što se izlače iz svoje stare sredine. Mi dan danas dobijamo mailove ili pisma djece koja počinju sa prije 20 godina je flota promijenila moj život. Tako da je efekat onako dosta dugotrajan. Veliki broj djece koji su nekad bili djeca sad su dio volonterskog tima, podržavaju projekat, pomažu organizirati. Ove godine imamo isto jednu posadu sa djecom, odnosno odraslim osobama koje su tada 94. bile na prvom brodu flote, sada su isto ponovo dio organizacionog tima i rado se vraćaju. Flota je organizirana kao zvjezdana regata s brodovima koji kreću iz svojih matičnih luka i plove duž obale te sudjeluju u raznim aktivnostima. A domaćin Joško Berket kazao je kako ga ovakav hvalevrijedan humanitaran projekt ispunjava srećom. Ja se uopće nisam nada koliko će to meni u mom životu značiti, koliko će to moje obitelji značiti. Znači ja uvijek rečem da više ja trebam mirno more nego mirno more mene, jer su se uključili, evo hvala Bogu i Fabijan je sada u bordu kao student, već u bordu je organizator, vozi sada skipera je s njima i kuva, a Katarina je prevoditelj, svi smo u to uključeni, Luka je predsjednik Mirnog mora Hrvatska, tako da kažem vam, to je za našu obitelj više na odgojna kategorija nego sponzorska. Za sve sudionike pak Mirno more je doživljaj koji stvara dragocjene trenutke te im pomaže da rastu i hrabro prenesu nova iskustva u svoj svakodnevni život. U Varošu, prema mišljenju nekih kvartu koji umire, događa se štošta. Tako i klub nordijskog hodanja Split djeluje već treću godinu te predstavlja novinu u smislu organiziranog sporta u Splitu. Nordijskim se hodanjem mogu baviti ljudi svih dobnih skupina, pa čak i stariji. Uglavnom je potaklo iz skijaškog trčanja, a meni osobno je nakon korone, vremena nakon totalnog zastoja, otvorilo jedan novi vid rekreacije koju prvenstveno sam ponudila populaciji treće dobi, jer sam s njima i prethodno radila kroz vježbe rekreativne gimnastike, tako da je to bio jedan, ajmo reći, korak da ponovno nakon korone ljudi krenu biti aktivni vani. Ovaj sport pokazuje više struke prednosti na zdravlje. Prvenstveno ono što potičemo hodom sa štapovima, to je postura. Znači, za nekoga ko dugo sjedi u redu, ko je dosta pognut, tako ima nepravilan taj posturalni položaj, sa štapovima jednostavno se popraviš, ta ramena otiđu malo na natrag, lijepo kralježnica se izduži. Osim toga, i druge benefite, što recimo u gornjem dijelu tijela počinje mala lagana rotacija, ljuljanje, njihanje, znači mobilnost u ramenom dijelu. Isto tako kako mi inače hodamo, da nam je uvijek nekako suprotnost rotacija gornjeg, tako isto tako potiče se kroz hod i ta rotacija u kukovima. A ono što zapravo odgurivanjem o štapove u potpunosti, znači kroz tehniku, oslobađamo te zglobne strukture kojima su ljudima u ovom vrijeme dosta problematni. Znači kukovi, koljena, donji zglobovi. Aktivni hod pomaže i kod određenih strastvenih dijagnoza te u oporavku. Mislim da i liječnici sve više potiču da se ljudi krenu, pogotovo ljudi koji imaju problema zdravstvenih sa nekakvim tegobama zglobnih struktura, da se uključe u hod koji je aktivniji dodatkom upravo ovih štapova koji pomažu. Mislim, ljudi koji pate od osteoporoze, artritisa i nakon operacija, nakon operativnih zahvata, nakon možda kod raka, oporavka. Da u životu kao ni u ovom sportu ne postoje granice osim onih koje sami postavimo, dokazuje i 88-godišnji vježbač Neven Svetec. A moj princip svaki dan nešto. To je moj životni stil. Ja se do 18. godine nisam se bavio ničim, nego samo nekim svojim drugim hobijima. A onda sam počeo se baviti sa masu sportova i na koncu, evo i ovo nordijsko hodanje sam počeo. U pokretu je skoro čitavo tijelo u stvari, posebno ono kod drugih sportova, recimo kod trčanja u stvari. Ovdje su opterećene ramena i ruke. Nordijsko hodanje zahtjeva i određeni stav tijela čitavoga. U stvari ono mora biti uspravno, morate biti koncentrirani, znači nije ono što se kaže mozak na pašu. Jedna harmonija se osjeća tijela. Osim Nevena i brojni drugi vježbači uživaju baveći se ovim sportom.
Lijepo se osjećam ovdje na zraku, odlično nam je, družimo se, ima nas 20-ak, svi smo negdje ista generacija od 60 do dalje. I nekako imaš obavezu, zna se kad je trening, ono svi bi mi mogli ići sami, ali odeš 2-3 puta i onda ne, ovako svi znamo, imamo trening svako 3 puta tjedno, pokretni si, veseli, možeš duže hodat, kondicija je bolja. Bolujem od migrene i kičma mi nije baš dobro funkcionalna, tako da sa ovim hodanje uz potporu štapa, svoju posturu ispravljam i udišem ovaj zrak, tako da je to u stvari besplatan lijek bez nuspojava, ja rečem. Klub nordijskog hodanja Split trenutno broji nešto više od 80 članova, a ova nam grupa vježbača uistinu pokazuje da gdje ima volje, ima i načina. U Sveučilišnoj galeriji u Splitu 17. rujna otvorena je izložba Samo apstrakcija hrvatskog slikara Klementa Šimića. Radi se o trodnevnoj izložbi Samo apstrakcija autora Klementa Šimića. Radi se o hrvatskom slikaru iz Makarske koji je završio Prirodoslovno-matematički fakultet 1995. smjer likovna kultura u klasi profesora Jakelića, Kažimira Hraste i velikog isto našeg splitskog slikara Ivana Krstulovića. Nakon 15 godina uspješnih realističnih ciklusa Hridi, dalmatinskih pejzaža i portretistike, Klement Šimić vraća se apstraktnom ekspresionizmu. Večeras se Klement Šimić predstavlja velikim platnima, Samo apstrakcija, kako i sam naziv govori. Na 35 platni vidi se da su te slike nastale u jakom kolorističkom potezu, bar na ovome donjem katu, s obzirom da je gornji dio također, gdje je vidljiv taj jedan apstraktni minimalizam, više pročišćena slika na platnu, tek sa manjim elementima apstraktnih kvadratnih potezu. I u konačnici ove apstrakcije može se reći kako Klement radi, tri osobe ću naglasiti. Jedan je Jackson Pollock, jedan je Edo Murtić koji je opet učio Jacksona Pollocka i jedan je Gerhard Richter. Zašto baš apstrakcija, otkrio nam je slikar. Moje slikarstvo se vrti više manje oko jednog 20-30 tema, a jedna od tema su apstrakcije. Kad sam radio realistične slike, onda sam vidio da nekad ova apstrakcija di sam utija boje, odnosno paleta di sam utija boje, bude lipša od realistične slike. I onda od tada čuvam svaku paletu. Ko šta trajekti se zovu po otocima, ja nisam danas slike nazvao po otocima, ali sam uzima neke stihove ili iz stripa neke, recimo tipa ova tu jedna slika je Kosjenka i Regoć se zove. Iza uspješnih umjetnika ne stoji samo inspiracija, već se tu, kao i kod svakog drugog posla, krije uloženo jako puno sati rada. Ono što ne čekam da mi dođe inspiracija, jer to je, ne volim tu riječ puno ni upotrebljava, to bi bilo nadahnuće ili da ti Bog da Božjega duha, da svoga duha da radiš, nego ja odradim svojih 5 sati ili 2 sata dnevno i šta bude. Bog je džentlmen, opet mi je da napravim jadu slika, ne znam ja kako. Izložba je proizašla iz manufakture Šimić Mravičić u koju su se 2001. godine udružili Klement Šimić i Ante Mravičić. U zadnje vrijeme manufaktura je malo zloglašena što imamo kineske manufakture što rade slike, štancaju, ali mi smo to dali prije jedno 20 godina. Ja sam došao njemu da me malo poduči slikanju i tako smo ušli u taj zajednički posao i mogu reći da me ukratko umalo podučio i prvu njegovu samostalnu izložbu imali smo zajedno. I dobro, i sad mi djelujemo kao dvojac, ovo je manufaktura, je umjetničko, jedno umjetničko ime. Kleme je majstor slikar, a ja sam njegov učenik. A u manufakturi on je umjetnički direktor, a ja sam tehnički. Posjetitelji izložbe mogu zaigrati i nagradnu igru. Mi imamo anketu da evo svaka slika ima ime i to duhovito ime koje Kleme daje i onda pored imena smo stavili i broj. Rekli smo 5 najdražih, znači ne 5 najboljih, ne 5 najskupljih, nego
kako se tebi sviđa, izabereš pet, a nagradna igra koja je moja slika. Znači ovdje ima jedna moja slika. Inače, svaka Klemina slika ima malo mene u sebi. Ja. Kao što svaka moja slika ima puno Kleme, jer on je učitelj, a ja sam ipak učenik. Izložba se nalazi na dva kata u Sveučilišnoj galeriji na kampusu, a posjetitelji je mogu doći vidjeti do 21. rujna. Studenti Splitskog sveučilišta nižu ne samo akademske, već i velike sportske uspjehe. Na Europskom sveučilišnom veslačkom prvenstvu, održanom na Zagrebačkom Jarunu, nastupilo je više od 400 natjecatelja s 68 sveučilišta iz 17 europskih zemalja. Splitski su studenti doveslali do izvrsnih rezultata. Sestre Lea i Nina Farac, dobitnice rektorove nagrade, u dvojcu na Pariću osvojile su četvrto mjesto, a Karlo Borković došao je do brončane medalje. Bio sam treći, bilo je vrlo zanimljivo, to je jedna drugačija regata nego sve ostale na kojima smo do sad bili. Iz razloga što su tu studenti, pa je više nekako da se mi družimo i zabavljamo, a onda i da se međusobno natječemo. I ja vam ugrizu sam poprilično zadovoljan jer to zapravo prva moja medalja s nekog takvog natjecanja. Bile smo četvrte, ne možemo reći da smo baš zadovoljne s obzirom da nam je medalja izmakla za sekund, ali sve u svemu cijela regata je prošla jako dobro. Ja bih rekla da će mi ostati u pamćenju za cijeli život. Prošle godine smo bile druge, tako da možda se od nas malo očekivalo, ali sve u svemu ponovila bi opet sve. Ostaje možda žal za tom medaljom koja nam je izmakla, ali veselimo se možda idućoj godini. To nam je motivacija da budemo još bolje i uspješnije za do godine. Ostavila smo prostora za napredak. Put do uspjeha nije bio lagan. Pa meni je bilo poprilično naporno. Evo, mogu vam reći, ja ovo ljeto cijelo vrijeme sam prvo ode u klubu, nisam se baš kupa, nisam imao vremena za sebe, za odmorice, ali nije ništa na što nisam navika i ništa što ja nisam sam izabrao, tako da mi je nekako bilo i lakše. Samo treba biti uporan, treba radimo ono što volimo, tako da je, ajmo reći, malo to i lakše. Klub stvarno pomaže koliko može, uskače nam u svim segmentima, od prilagođavanja treninga, mi doslovno možemo doći kad god nama paše na trening, oni će biti tu, otvoriti nam vrata i napraviti trening s nama. Stvarno što se toga tiče, treneri daju sve od sebe da nam pomogu uskladiti naš faks sa treniranjem. To je vrlo zahtjevna ljubav. Veslanje je jedan sport, mislim, kao i puno drugih sportova u kojemu je 5% ili manje talent, sve ostalo je znoj i dugotrajan rad. I sam studij često je zahtjevan period, a kad se tome pridoda vrhunski sport, potrebno je puno ljubavi i odricanja. Trenutno sam na studiju arhitekture i urbanizma i stvarno nije jednostavno uskladiti relativno težak faks uz svakidašnje treninge, ali kažem, najbitnija je volja i neka motivacija, točnije ljubav prema ovom sportu koja nas gura dalje da bi mogli svaki dan uskladiti treninge, faks i sve ostale obveze koje imamo u danu. Studiram kineziologiju, pa nije lako, tako da se jedno vrijeme to čak i mora pauzirati, ali evo, sve sam se vratio, nekako se snalazim. A ono, klasično što bi rekli, nađeš vremena za sve što želiš. Ja sam na petoj godini menadžmenta trgovine i turizma. Kako uspijevam? Pa trening se odradi ujutro, nakon toga idu sve ostale obaveze, zapravo je tako i najlakše funkcioniran i imam zapravo više vremena nego što možda neki misle. Trening je oko 6-7, ovisno o vremenu, kad je bonaca, kad je lijepo vrijeme, onda idemo u 6, mi smo do 8 gotovi i onda ide faks i sve ostalo. Za Leu, Ninu i Karla ova sezona nije još gotova. Imamo za mjesec dana još jednu bitnu regatu, to je državno natjecanje. Nakon toga kreće duga dosadna zima, tako da to će većinom biti treninzi na kopnu i onda u proljeće opet kreću regate. Pa evo, za početak imamo za jedno 3 tjedna imamo državnu u Zagrebu, to mi je čak ove godine bio glavni cilj. I nakon toga vrlo brzo kreće nova sezona, idemo sve iz početka, nadat se nekim većim regatama i sličnim boljim rezultatima. Sada se veslači okreću novim izazovima i novim pobjedama, te nastavljaju biti primjer i inspiracija mladima da je sport i studij ipak moguće spojiti.
Od oveće sezone košarkaški klub Split na dresovima i svim klubskim obilježjima na postojeći logo dodati tri zvjezdice kao sjećanje na najveće uspjehe kluba, odnosno osvajanje triju titula prvaka Europe zaredom 1989., 1990. i 1991. godine. U Zaski iz Rige naš se grad ponosi jedinim klubom u Europi kojemu je uspjelo biti prvakom tri puta u nizu. Košarkaški klub Split u subotu u 18 sati otvara sezonu utakmicom prvog kola ABA lige protiv Igokeje.